Bok ljudi, ja sam Denis, dobrodošli u novi video, vi gledate Džumbus. Današnji video bit će dosta mračan, dosta jeziv, tužan, uznemirujuć, svašta nešto. Uglavnom, prije nego krenemo na video, svakako bih vas zamolio da nabacite veliki like, pretplatite se na kanal Džumbus, isto tako i na moj, link je u opisu, a mi se vidimo nakon intra. Oj, evo nas natrag. Uglavnom, u današnje vrijeme većina nas ima mobitel koji ima kameru. Većina nas voli se fotkat, udarat selfije, fotkat se s društvom na kavi, fotkat se s društvom na nekakvom izletu. Kako biste reagirali kad biste znali da fotka koju u tom trenutku uzimate je vaša posljednja fotografija ikad? Sama pomisao na to, doslovno kosa mi se na glavi diže, ali nije do laka i ovog ultra jakog gela, već doslovno od jeze. Za danas sam pripremio video 10 posljednjih fotografija prije tragedije. Odabrao sam 10 fotki i posložio ih po nekakvom svom odabiru od one najmanje tragične do najtragičnije. Tako da bacimo se odmah na posao, ja ću samo malo zakrenut kameru i krenimo s odbrojavanjem. Fotka broj 10 je ova fotka. Kao što svi znate, na fotki je Titanic i vjerujem da većina vas zna što je bio Titanic, neću puno o njemu, ali ukratko, u to doba, u to vrijeme Titanic je bio najveći putnički brod i kao što znate, krenuo je na svoju prvu plovidbu koja je završila tragično. Titanic se usred puta, odnosno plovidbe, sudario sa ogromnom santom leda i mnogo ljudi je izgubilo živote. Ovo je posljednja fotografija Titanica na tom putu. Iduću fotografiju fotografirao je Filipinac, ujedno i političar, Reinaldo Daxa, ne znajući da je to ujedno njegova posljednja fotografija koju je uslikao. Evo fotka, a zašto je posljednja? Ono što je jako bitno za napomenuti je da njegov cilj bio fotkati svoju kćer, ženu i punicu, ali ako se malo bolje zagledate, u pozadini možete vidjeti i njegovog ubojicu. Znači, doslovno, lik je nekoliko sekundi prije svoje smrti fotografirao vlastitog ubojicu. Ono što ovu fotku čini brutalno jezivom je izraz lica ovog dječaka na fotografiji koji je shvatio da čovjek s pištoljem nikako nije ovdje sa dobrim namjerama i wow, užas. Idemo dalje. Da vas vidim, tko je sve obožavatelj filmova Brzi i žestoki? Mi. Uglavnom, svi mi znamo tko je Paul Walker, svi znamo kako je, nažalost, završio i da je doživio tragičnu nesreću. Ovo je posljednja fotka Paula Walkera koji ulazi u auto u kojem je bio njegov prijatelj. Paul je izgubio kontrolu nad vozilom i udarili su u drvo na licu mjesta, preminuli su i on i njegov prijatelj. Ok, sad dobro pogledajte iduću fotku, ovu ovdje, dobro promotrite sve osobe na slici i probajte pogoditi kojoj osobi je ovo posljednja fotografija. Nažalost, u pitanju je Ayano Tokumasa, to je studentica iz Japana i možete ju vidjeti u pozadini, u crvenoj majici. Ova fotka nastala je kod slapova Niagare i spomenuta djevojka, nedugo nakon što je fotka uslikana, odlučila se oduzeti život i skočila je s mosta. Ok, zbilja ne znam za vas, ali ja kad gledam ovakve fotografije i pogotovo kad čitam pozadinsku priču što se zbilja dogodilo, baš osjećam nekakvu nelagodu. Na idućoj fotografiji vidimo tatu i dva sina. Ime tate je Joe Kelly, ova fotka je nastala na utakmici, dakle tata i dva sina odlično se provode, sve super, sve pet. Jako je važno napomenuti da je ova fotka nastala 10.9.2011. Značite da je idućeg dana, točnije 11.9. izvršen teroristički napad u New Yorku, srušeni su blizanci i upravo te zgrade bile su radno mjesto ovog tate i tog dana on je izgubio svoj život. Ok, iduća fotka je moj najveći strah ikada i doslovno dok gledam tu fotku i kad čujem zapravo što se dogodilo, osjećam takvu užasnu nelagodu, možda čak najveću od svih ovih spomenutih fotografija, a to je strah od utapanja. Dakle, priča ide ovako. Novopečeni par, znači muž i žena, tek su se vjenčali, Tina i David, išli su na medeni mjesec u Australiju i odlučili su se na ronjenje, koje je bilo dosta rizično jer je u pitanju bila ogromna dubina. I problem je nastao onog trenutka kad je David rekao svojoj ženi da je on profesionalni ronilac, da ima onak certifikat. Lagao je. Kad su već otišli predaleko i kad su uvjeti bili katastrofalni, David je prekasno shvatio da je njegovoj ženi pozlilo, da više nema snage i da je krenula tonuti. Što je on napravio? Ništa. Vratio se na površinu.
postoji posljednja fotografija i možete, nažalost, jadnu Tinu vidjeti u pozadini kako se bori za dah i lagano već odustaje, nema više snage i tone na tlo. Užas. Eto, drage žene, ne vjerujte muževima kad kažu da su profesionalni ronioci. Nikako. Ova fotka nastala je 1998. godine u Irskoj i na fotki vidimo tatu sa svojim sinom koji mu bezbrižno sjedi na ramenima, uživaju, fotkaju se, a ono što nisu znali je da je na ovom crvenom autu pored njih postavljena bomba. U pitanju je bio također teroristički napad i u trenutku kad je bomba eksplodirala, nedugo nakon uzimanja te fotografije, 31 osoba izgubila je svoj život. Ajmo reći, na svu sreću, tata i sin sa fotke su preživjeli, znači njima ništa nije bilo, ali na veliku žalost 31 osoba je izgubila život, uključujući i fotografa koji je zaslužan za ovu fotografiju. Ok, ne znam koliko je vas znalo, odnosno još uvijek zna, za pokojnog glumca Robina Williamsa, dakle taj lik, on je bio moj heroj, obožavao sam sve njegove filmove, od Jumanjija, on je bio u originalnom Jumanjiju, fakat svi filmovi kojima je glumio, meni osobno bili su hitovi, obožavao sam tog glumca, bio je komičar, jednostavno lik legenda, patio je dugi niz godina od depresije i iako je u intervjuima govorio često da se osjeća dobro, eto, nažalost, odlučio si je oduzeti život. A zašto vam pričam ovu priču? Zato što, eto, nažalost, ova fotka je njegova posljednja fotografija, bar za koju se zna. I na fotki vidite Fana, dakle jednu djevojku koja se odlučila fotkat s njim u kafiću u kojem je radila i eto, nije znala da će si samo par dana nakon ove fotografije njen omiljeni glumac oduzeti život. Posljednja fotka prije tragedije koja je dospjela na drugo mjesto, ponavljam, po mom nekom odabiru, je ova fotografija. Nastala je 2014. godine, fotograf zaslužan za fotku zove se Dar Špetel, imao je 22 godine i fotografirao je, dakle, jedan prekrasan pogled na šumu i medvjeda u daljini. A ono što nije znao, da svega par trenutaka nakon te fotografije, taj isti medvjed će se zatrčati prema njemu, napast ga i usmrtiti ga. I ljudi zapravo nikad ne bi saznali što se s njim dogodilo da sasvim slučajno u šumi nisu pronašli njegov mobitel na kojem se nalazila ova posljednja fotografija. I za kraj, na prvom mjestu, najodvratnija, najjezivija fotka sa najjezivijom pozadinskom pričom je ova. Na fotki vidimo Reginu K. Walters koja je u trenutku kad je nastala ova fotografija imala svega 14 godina. A koja priča stoji iza ove fotografije? Ovako, znači Regina i njezin dečko odlučili su pobjeći od kuće. Znači iz kuće jednostavno imali su probleme doma, htjeli su jednostavno sretan završetak, sretnu ljubavnu priču, ali ispalo je sve samo ne to. Za vrijeme tog bijega odlučili su stopirati auto jer im je u interesu bilo otići što dalje i što brže, ali ono što nisu znali je da osoba koja im je stala i koja ih je pokupila s autom, koja se zvala Robert Rhodes, je ujedno i osoba koja će završiti njihove živote. Nedugo nakon što ih je pokupio i nažalost oteo, ubio je njenog dečka, dakle on je bio prva žrtva i njegovo tijelo bacio je u šumu, a nju je zapravo čuvao i zatočio i zarobljenu držao nekoliko dana. A onda u jednom trenutku ošišao je kosu, natjerao je da se obuče u crnu haljinu i ako nitko ne zna zašto, odveo je u kolibu, fotografirao i ubio. Znači, samo se zagledajte u tu fotku i obratite pozornost na njezin izraz lica. Uopće ne mogu zamisliti kako se osjećala znajući da su to onak posljednje sekunde njenog života. Ok, sad kad smo ovaj mračni video priveli kraju, svakako vas želim podsjetiti da još uvijek traje glasanje za službeni logo serije Isti san. Tu negdje će se pojaviti kartica ili ako ne, biti će link dolje u opisu. Svakako dajte glas vama najboljoj verziji loga Isti san, zato što eto, po prvi puta vi birate koji logo će krasiti novu sezonu Istog sna. I samo da se zna, ja sam dizajnirao sve logače, tako da koji god da odaberete, ja sam sretan. Isto tako u opisu videa biti će link do Jumbus web portala gdje će biti članak vezan uz ovu temu, tako da čekirajte svakako i to. I to je ekipa to. Pazite koje fotke fotkate jer bi vam mogle biti posljednje. Ok, ovo je bilo creepy. Ne, neće biti posljednja fotka. Hvala vam na gledanju, nabacite veliki like, pretplatite se na Jumbus isto tako i na moj kanal, a mi se vidimo neki drugi put. A novi video na Jumbusu gledajte već sutra u 12 sati. Bok!